3 hours later. Pozdrav svima, kako ste, šta ima? Moje ime Laura i dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ću pričati o tipovima učenika u školi. Ako prepoznate ikoga po ovom videu, ne zaboravite staviti like i komentirajte kojeg imate vi u svom razredu. Nadam se da ćete uživati u ovom videu i idemo u njega. Pa da krenemo s prvim, a to su ufurani. Prosite što kasnim, učiteljice. Laura, kraj sata je, gdje si bila? Ma, bila sam u Pani. A na drugom mjestu su oni koji jako vole domaću zadaću. Kraj sata je, možete ići. Ali učiteljice, niste nam dali zadaću. Na trećem mjestu su oni jako pametni. Učiteljice je prelagano, vidite. 4500 minus i to je 3. Aha! A na četvrtom su oni jako obrnutno od pametnog. Učiteljice, to je... Znam. 5. Na petom mjestu su oni učenici koji su mrtvi cijeli sat do zvona. 1 hour later. Pa nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako ste slučajno nekog prepoznali, ostavite like i vidimo se sljedeći put. Ćao!